gledatelji emisije TV Obločec, dobar vam dan i dobrodošli u ovotjednu emisiju. U Križevcima je održana sjednica Hrvatskog motociklističkog saveza. Pogledajmo prilog. U prostorijama Automoto kluba Križevci održana je sjednica odbora za sport Hrvatskog motociklističkog saveza. Sve prisutne je na početku sjednice pozdravio domaćin, tajnik Automoto kluba Križevci i predsjednik Hrvatskog motociklističkog saveza. Pa evo, meni je posebno drago da smo se ovdje okupili u našem Automoto klubu i Moto klubu Križevci. Posebno veselje da smo gotovo svi direktori, predsjednici disciplina ovdje. Neki koji nisu nam se budu još priključili, a neki su se ispričali, dakle Darija Pavlic, znači disciplina Speedway. Sigurno da je ovo dobar način da se nalazimo po klubovima, kao što smo prošle godine bili u Jastrebarskom, ove godine smo evo ga, u Križevcima, druge godine opet negdje. Tako da proanaliziramo 2014. znači postojeću godinu, da vidimo gdje smo pogriješili, treba pohvaliti se s onim gdje je bilo dobro. Definitivno, svi ste vi zaslužni da ova sezona po meni završila dobro. U svakoj disciplini sigurno je bilo nekakvih problema, ali ono kaj generalno znamo, a i prije ovog skupa i ove sjednice, je to da su gotovo sve priredbe održane, da nekakvih većih problema nije bilo, osim imali smo dva teška pada na našim utrkama, tako da je i to isto jedna od tema koju u svakom slučaju moramo dodirnuti, vidjeti što napraviti da nam povreda na našim stazama bude što manje. Sigurno da je pred nama sezona 2015. i da u toj 2015. očekujemo isto dobre rezultate, ali oni će biti ako i mi kao ljudi koji vodimo ovaj savez budemo dali kvalitetna rješenja. Sjednica se sastojala od 5 točaka dnevnog reda, a najviše se raspravljalo na prvoj, gdje je vođena analiza sezone 2014. po disciplinama, a izvještavali su predsjednici ili direktori disciplina. Predsjednici ili direktori disciplina izvještavali su o tome koliki je broj vozača sudjelovao u kojoj utrci, koliko je odvoženo utrka po kalendaru, a koliko otkazano, koliko je bilo padova na utrkama, te ozlijeđenih natjecatelja sa lakšim ili težim ozljedama. Također se raspravljalo o sigurnosti na stazama te vozačkim i liječničkim licencama, a kao najveći problem svi izvjestitelji istaknuli su sanitarni čvor na gotovo svim stazama. Prisutni su mogli čuti i koji je bio prosjek gledatelja na moto utrkama u protekloj sezoni, ali i koji su uspjesi hrvatskih predstavnika na utrkama europskih i svjetskih moto natjecanja. Također, predsjednici svake discipline su izglasali najbolje organiziranu utrku u prvenstvu u tekućoj godini, kao i odlučili tko je najbolji vozač u sezoni u pojedinim disciplinama, kao i dodijelili pehar za fair play u svakoj disciplini. Na ostalim točkama dnevnog reda izvijestilo se prisutne o predlozima i dopunama svih akata Hrvatskog motociklističkog saveza, raspravljalo se o dodacima za 2015. godinu, te se iznijeli planovi za kalendar utrka za 2015. godinu. Večer smijeha i dobrih trikova uz Luku Vidovića, poznatog iluzionista, glumca i stand-up komičara, održana je u Klubu kulture u Križevcima. Pogledajmo. U Klubu kulture u Križevcima održana je predstava pod nazivom Plan 22. Predstava je autorski projekt iluzioniste Luke Vidovića, koji spaja iluzionizam i stand-up komediju, a u njegovoj kombinaciji to savršen spoj. Najljepše mu je, kaže, raditi s ljudima iz publike, a upravo to se i vidi u njegovoj predstavi jer u gotovo svakoj točki sudjeluje netko iz publike. Pa dobro, mislim da su iluzionizam i gluma i stand-up komedija usko povezani. Ja se bavim iluzionizmom već 15 godina, ali kako što sve evoluira s vremena na vrijeme, pa tako je iluzionizam. Mislim da se iluzionisti trebaju više približiti ovom jednom stand-up komediju. I volim raditi to, obožavam raditi s publikom, obožavam biti u nenadanoj situaciji i jednostavno ono, volim reakciju publike čut, kako dobro, tako je lošo, do duše nije bilo loših, pa evo, nikad se ne zna, uvijek postoji prvi put i tako jednostavno volim to raditi. Luka je nediplomirani akademski glumac i profesionalni iluzionist. Predstavu Plan 22 je osmislio potpuno sam, a ona je kombinacija njegovog 15-godišnjog rada sa iluzijom, a objašnjava nam o čemu se radi u predstavi. Pa, vrlo jednostavno, Plan 22 je aluzija na Plan 21, znači ništa. To je jedan spoj, ajmo reći,
u prvom dijelu je the best of moj. Kroz 15 godina ove trikove koje mogu raditi, ajmo reći ovako malo, ajmo reći manjim prostorima bez da asistentica lebdi ili da joj pilim glavu, a drugi dio je kompletno novi. Uglavnom radi se o predstavi da jednostavno moj plan je zabaviti publiku u ovo teško vrijeme. Eto, i moj plan ih je samo nasmijati. Kako bi ja to nema Đorđa kada ne bi pokazao jedan trik s kartama, ali ovo je dosta opasan trik Tomislava, ali nema veze, pokazat ćemo jedan trik s kartama, jel to okej? Aha! Jel okej? Da! Sigurno? Aha! 100%? Aha! Ste u redu? Da! Muka! Da? Zna pjevat! Kako li zima da li znate pjevat, ne? Luka je zaista izvrsno uspio zabaviti križevačku publiku, a predstavom predstavlja novi akcijski plan koji će izvući Hrvatsku iz depresije, bez perspektivnosti i nelikvidnosti. A rukovođenje geslom "Samo nas magija može spasiti". Predstavom prepunom smijeha i iluzije želi obići prvo manje gradove, jer kako i sam kaže, nije sve u Zagrebu. Vi gledate, čini mi se, treću izvedbu. Da, treću izvedbu, prva je bila u Zagrebu koja je bila odlična, drugu smo igrali u Samoboru, isto odlična, i evo treća izvedba je tu, u zagrebačka premijera je planirana, ajmo reći, krajem ovog mjeseca, ali imamo još u Koprivnici, idući tjedan u Čakovcu i tako, hoću ići malo izvan Zagreba jer nije sve u Zagrebu, ima i druga mjesta i drugdje se ljudi isto vole veseliti, smijati i tako, zato sam odlučio malo, ajmo reći, s ovom predstavom bit će ovako klubove koji nemaju priliku, ajmo reći, gledat stand-up komediju svaki dan. Znači da loptica nestaje, morate biti, ajmo reći, još malo brži. Znači morate uzeti lopticu, staviti ju ovdje, kad ju stavite ovdje, puknuti, loptica može nestati. A da, ne, čarobni štapić je dosta bitna stvar, kad uzmemo čarobni štapić, puknemo, onda loptica bude nevidljiva, onda uzmete nevidljivu lopticu, samo je bacite tu, pokucate 2-3 puta i onda se loptica ovdje pojavlja ovako. E sad, isto što klinci obožavaju, kako loptica nestaje? Ono što niste vidjeli, sad ću napraviti jako brzo, niko neće skužiti gdje je loptica. Dobro, gledajte. Znači, uzmemo lopticu, stavimo ju ovdje. Loptica nestaje. Znači, loptica nikad ne precizira iz ove strane, niko neće skužiti gdje je. Planova ima mnogo, a kako smo se uvjerili u kvalitetu njegovog iluzionizma, ali i smisla za humor, uopće ne postoji sumnja da će Luka uspjeti i izvan granica Hrvatske, što ističe kao cilj. Pa planovi, ajmo reći da s ovom predstavom malo obiđem šire i Hrvatsku. Radim isto na području što se tiče klinaca dosta, imam jedan odličan program Čiribu Čiriba, to je baš isključivo mađioničarski program. I tako, sigurno je probat vani, budući da znam jako dobro dva jezika i bio sam gost u Monte Carlo, Princu Albertu prošle godine. Tako da evo ga, radim na sebi, a posao će doći. Što klinci ne vide kad vi stavite lopticu u džep, ali ne stavljate u džep, nego gurnite ovako kroz ove rukav, znači onda ju prebacite na rame, iz ramena na drugo rame, i onda iz rukava je jako bitno da kad iz rukava, onda pokucate ovako i onda bi trebala iz rukava ovako, ali nikako ne smijete staviti lopticu u desni džep i gurnuti kroz desni rukav, desno rame, desno ovako i pokucati 1, 2, 3 puta, nikako, samo jednom trebate pokucati, ako pokucate malo više puta, onda stvorite jedan kiwi. Ako stvorite kiwi, onda iz unutarnjeg džepa izvučete nevidljivu lopticu, pa može biti jedna crvena ovako loptica. Ako vam je to nije dovoljno, onda možete izvučene multivitamine ovako za kraj. Hvala! Šesnaeste večeri pučke poezije održane su u velikoj dvorani Hrvatskog doma u Križevcima, a povodom 40. godišnjice rada Kluba liječenih alkoholičara Križevci. Pogledajmo. Povodom mjeseca borbe protiv alkoholizma i drugih ovisnosti te 40. godišnjice svog rada, Klub liječenih alkoholičara Križevci organizirao je 16. večeri pučke poezije "Poezijom protiv ovisnosti", koje su održane u velikoj dvorani Hrvatskog doma u Križevcima. Stručna zdravstvena djelatnica u Križevačkom klubu i predsjednica županijske zajednice klubova liječenih alkoholičara objašnjava kako se alkoholičari liječe po terapijskoj zajednici, a vrlo je bitna uključenost cijele obitelji alkoholičara radi lakšeg i sigurnijeg izlječenja ovisnika, ali i zbog same podrške obitelji. Naše aktivnosti vezane su za redovno održavanje tjednih sastanaka, što svakako je osnovni cilj iznošenja puta oporavka naših članova, liječenih alkoholičara koji nakon liječenja, bilo iz dnevne bolnice ili iz
stacionarnog dijela dolaze u naš klub, tako da je to nastavak liječenja. Liječenje u klubu, liječenje alkoholičara, provodi se po principu terapijske zajednice, što znači da bi trebalo biti uključeni i sam liječeni ovisnik, a isto tako i njegovi članovi obitelji na jednoj međusobnoj podršci i sudjelovanju, sticanju povjerenja koje je bilo godinama pijenja izgubljeno među članovima obitelji. Križevački klub liječenih alkoholičara ima 50 članova, što ovisnika, što članova njihovih obitelji. 50 članova je prosjek, jer neki članovi kroz godinu napuste klub, a novi se uključuju. Pa gledajte, tako je, točno je klub, evo ove godine obilježava 40 godina svojega kontinuiranog i aktivnog rada, pa prosječno godišnje, kako mogu vam kažem, negdje se kreće brojka oko 50 članova, od toga imamo konstantno nekih 30 apstinenata i 20 članova obitelji. To je taj jedan prosječan broj, jer svake godine u biti neki članovi nažalost napuste klub, novi dođu u klub i tako to se vrti iz godine u godinu. U Križevcima se povodom 40. godišnjice njihovog rada okupilo 26 klubova iz 10 županija, te jedan klub iz Slovenije. Gospođa Nemec ističe kako je uz razne sportske i društvene aktivnosti vrlo bitan i ovaj pjesnički skup, gdje kroz pisanje i čitanje pjesama bivši ovisnici izbacuju iz sebe sve loše dane i loše djela koje su učinili. Upravo zato je ovaj program vrlo bogat raznim događajima. Ovo je 16. večer pučke poezije. Prve su bile večeri poezije 1999. godine u Međimurju. Klub Prelog je bio domaćin, a na inicijativu današnjeg našeg velikog pjesnika i idejnog začetnika gospodina Hasana Bašića, koji će isto tako danas sudjelovati na našim večerima poezije, što nam je iznimno čast. S obzirom da oporavak liječenog alkoholičara, znači nastojimo ga vratiti u jedno okruženje, u normalnu sredinu kao što su, kao što i ostali živimo, znači da i kulturno se uzdiže, sportski vodi, udjeluje u sportskim aktivnostima koje služe u oporavku. Tako se pokazalo da i pisanje pjesama ima veliku ulogu u oporavku svakoga člana. U početku nešto malo više se osvrću na vrijeme kako je bilo za vrijeme pijenja, a poslije se vidi u tim pjesmama nakon 10, 15, 20 godina ili 40 godina apstinencije kako taj oporavak identičan je ljudima koji nisu imali problema sa alkoholom. Da ovdje danas sudjeluje 10 županija, znači klubovi iz 10 županija sa 75 radova i 57 autora pjesama. Znači tu će biti od pjesama, poezije, znači literarnih radova, bit će i igrokaza, isto tako će biti i muzičkih scena. Klub liječenih alkoholičara Križevci vrlo je aktivan u svom radu. Svaki tjedan održe po nekoliko druženja i stručnih skupova kako bi pomogli svojim članovima u apstinenciji, a osim toga sudjeluju na raznim sportskim te kulturno-umjetničkim programima u našoj županiji, ali i diljem Lijepe naše. Naravno, tu su i druženja povodom dočeka nove godine, Valentinova, Kestenijada i slično. Pa gledajte, osnovno je svakih tjedan imamo utorkom i srijedom naše sastanke, jer radimo u dvije grupe, samo radi broja, lakša je komunikacija i edukacija sa manjim brojem ljudi. Zato smo se opredijelili u dvije grupe. Utorkom radi prva grupa pod vodstvom stručnog djelatnika profesora Milana Čapalije, a srijedom isto također u 18 sati druga grupa pod vodstvom stručne djelatnice prvostupnice sestrinstva Zlatice Nemec. Jednom mjesečno imamo zajednički sastanak, znači prva i druga grupa. Unutar kluba organiziramo si razna događanja, od recimo, imali smo čak i dočeke nove godine, imamo svoju standardnu, već je prešla u tradiciju kestenijada, to održavamo u Ravenskoj kapeli, pretežno spečenje kestena, druženje obiteljskoga, sport, nogomet, tako dalje. Dosta odlazimo, recimo na nivou županije imamo takav zvan sportskih susrete koje su jednom godišnje.
Znači svake godine je jedan klub domaćin. Bivši ovisnici o alkoholu kada shvate da mogu bez alkohola vrlo ubrzo napuste klub, iako je najlakše održavati abstinenciju sa aktivnosti u klubu. Predsjednik kluba ističe kako bi bio najsretniji kada bi izliječeni ovisnici ostali aktivni članovi kluba i pomogli novopridošlim članovima da se riješe istog problema. Svatko koji je shvatio da mu je klub puno pomogao, znači na neki način treba čovjek i klubu i na drugu stranu i vratiti. A to se može samo uključivanjem, aktivnim radom u klub, sudjelovanjem. Nisu to nikakvi radovi, fizički poslovi, to je samo druženje, posjećivanje, aktivno se baviti po ovim programima koje sam nabrojil i lakše održavanje abstinencije i sve to jedno drugim je tako i vezano. Nikola Novosel, poznati hrvatski glumac, a najpoznatiji po ulozi Tune Pišpeka u Slavnim Gruntovčanima, osnivač je kluba liječenih alkoholičara Križevci. Prisjeća se kako je sve započelo i iako je bilo jako teško održati klub, upornošću i tvrdoglavošću su ipak uspjeli, na što je danas veoma ponosan. Također ističe kako je najlakše prolaziti taj težak period života uz klub i članove kluba. Klub je osnovan u stvari 71. ali osim te osnivačke skupštine nije saživio. Pa smo onda nakon 3 godine, 74. doktor Mijač, ja i još 9 članova tad ovoga liječenih alkoholičara osnovali ovaj današnji klub. Jer ja sam počeo ići u Bjelovar, išao sam u Koprivnicu, a to je bilo vezano uz putovanja, pa smo zato onda se skupili i eto, uspjeli smo uz pomoć doktora Mijača, kasnije određenih drugih terapeuta, držati se osnovnih onih uputa koje nam je pokojni profesor Hudolin dao kao pravila za rad tih klubova, upornošću i velikom tvrdoglavošću smo uspjeli održati taj klub. Bilo je uspjeha, bilo je uspona, bilo je padova, ali evo, uspjeli smo i do danas i mislim da to je jedna lepa brojka, 40 godina. Ja želim svim liječenim alkoholičarima što dužu i što trajniju abstinenciju i poruka moja nakon toliko godina bi bila: držite se kluba, jer bez kluba je jako teško. Teško je i bez terapeuta, ali bez kluba samci vrlo teško mogu uspjeti. Ja ne vjerujem da je nemoguće, ali teško je. Predstavljena je i knjiga pod nazivom 40 godina kluba liječenih alkoholičara Križevci, na što su posebno ponosni i zahvalni osnivači kluba. Zahvaljujem se svima koji su pomogli da ova knjiga izađe, jer to je jedan vrijedni dokumenat, jer pisana riječ ostane. Mi se sjećamo ljudi i tako. Veli da ima jedna izreka: čovjek je živ dok ga se ljudi sjećaju, ali ako negdje neke zapišeš, onda to ostane i za buduće generacije. Povodom Noći kazališta u Križevcima je održana radionica lutaka na štapu i lutkarsko kazalište. Pogledajmo. U sklopu europskog projekta Noć kazališta, Križevci u njemu već 6. godinu zaredom sudjeluju sa radionicom izrade lutaka na štapu i lutkarskom predstavom Juha od Bundeve, Kantići i druge priče. U maloj dvorani Hrvatskog doma Pučko otvoreno učilište i lutkarska družina Petrica okupili su zainteresiranu djecu, te su djeca sama izradila svoje lutke, a po završetku radionice roditelji i djeca uživali su u lutkarskim predstavama. Pa, večeras je Noć kazališta, ne samo u Hrvatskoj, nego još u 6 država u Europi, jer je to europski projekt. Ovo je naše 6. sudjelovanje u tom projektu. Već evo 6. godinu lutarska družina Petrica koju vodim i ja vodimo tu Noć kazališta. Večeras imamo, evo radionica je pri kraju, imamo radionicu jednostavnih lutaka na štapu. Iza toga u 5 sati imamo lutkarsku predstavu za djecu mlađega uzrasta. Djeca su se na radionicu prijavila sama, a njihove reakcije na izradu lutaka na štapu su bile odlične. Suradnjom je zadovoljna voditeljica radionice, a i djeca su vlastitim radovima bili i više nego oduševljeni.
Sudjeluju djeca koja su došla po svom izboru jer je to objavljeno u tisku i na plakatima da imamo radionicu. Koliko vidim, jako su dobro surađivali. Čini mi se da im se sviđa ova radionica, a kako se oni osjećaju, mislim, možda bi bilo bolje da njih pitate. Oni će to znati bolje reći nego ja. Ja mogu samo pogađati, ali čini mi se po reakcijama da je sve u redu prošlo. Gospođa Tomislava izradom lutaka bavi se 30 godina. Iza nje su mnogobrojne, vrlo uspješne lutkarske predstave, a opisuje nam izradu lutke koju su djeca radila na ovoj radionici. To je lutka koju djeca mogu vrlo jednostavno izraditi od materijala koji posjeduje svako kućanstvo, a služi djeci za dobru igru, pa čak i vlastito lutkarsko kazalište. Sad ukratko ne bih mogla, lutke radim gotovo 30 godina i napravila sam puno različitih vrsta lutaka, najčešće lutaka, kazališnih lutaka za lutkarske igrokaze. Dio ste mogli vidjeti tu, ako ste možda snimili, ima tu stvarno različitih tipova lutaka. Međutim, najčešće radim lutke na štapu, jer je djeci s njima najlakše baratati u lutkarskim predstavama. Radim i ostale tipove, od zjevalica do marioneta, a za radionice nastojim što jednostavniju lutku pripremiti za rad da bi mogla i djeca bilo kojeg uzrasta to napraviti. Ovo je bila jedna vrlo jednostavna lutka na štapu koja se sastoji od kuglice i komadića čarape koja postaje haljina i još jednoga komadića koja postaje ruke. Znači, zapravo jedna lutka stilizirana, vrlo jednostavna, s kojom se djeca mogu igrati i mogu napraviti svoje malo lutkarsko kazalište. 30-godišnje iskustvo u izradi lutkica vrlo rado prenosi na mlađe naraštaje. Kroz vođenje lutkarske družine Petrica, mnogu djecu nauči u potpunosti kako izraditi sve vrste lutaka, što joj čini iznimno zadovoljstvo da se njezino znanje prenosi svake godine na sve mlađe naraštaje. Pa ja prenosim već godinama znanje na njih putem radionica i radom u lutkarskoj družini. Članovi koji postaju članovi lutkarske družine često ostaju više godina, čak i 7-8 godina, i puno toga nauče. Najčešće ih imam do početka srednje škole, imala bi i dalje, surađujem s njima koliko mogu, međutim njihove obaveze su drugačije i onda se često ne možemo sastati. A evo, sve što znam nastojim prenijeti i njima. Povodom noći kazališta, lutkarska družina Petrica održala je 10 kraćih lutkarskih predstava, kako bi i najmlađi posjetitelji mogli pratiti sadržaj predstave. Zapravo to je jedan kolaž od više kraćih igrokaza, jer očekujemo djecu mlađega uzrasta, pa ne mogu pratiti jednu dugu predstavu, nemaju dovoljno pažnje za to. Zato imamo niz kraćih lutkarskih igrokaza, od 10 minuta do jedne minute, i večera su najviše eto bazirani na nekakvim miševima, mačkama, životinjama. Križevački karate klub bio je domaćin međunarodnog karate turnira Križevci Open, na kojem je sudjelovalo 430 natjecatelja. U gradskoj sportskoj dvorani osnovne škole Ljudevita Morica u Križevcima održan je drugi međunarodni karate turnir Križevci Open. U organizaciji karate kluba KTC Križevci i Hrvatskog karate saveza. Na turniru je sudjelovalo 430 natjecatelja iz 45 klubova iz Hrvatske i Srbije, i to u preko 30 kategorija, što samim brojem natjecatelja ocjenjuje turnir kao vrlo uspješan i svrstava ga na sam vrh međunarodnih turnira u Hrvatskoj. Pa evo, prvo pozdravljam gledatelje Varaždinske televizije, zahvaljujem što ste se odazvali našem pozivu. Evo, ja mogu reći da sam izrazito ponosan da se okupilo ovako veliki broj natjecatelja. 430 natjecatelja iz dvije države, Hrvatske i Srbije, 45 klubova. Obzirom na okolnosti da u isto vrijeme se odvija veliki turnir u Veneciji, da Bosna ima izborni turnir za europsko prvenstvo, da je dan prije bio veliki turnir Top Ten u Zagrebu, mogu reći da broj natjecatelja je nadmašio naša očekivanja. Još jedna stvar na koju sam izrazito ponosan, to je da imamo jako veliki broj državnih prvaka u kategorijama, veliki broj
aktualnih evropskih i svjetskih nositelja odličija, tako da uz veliki broj natjecatelja imamo i veliki broj natjecatelja koji nose kvalitetu i siguran sam da ćemo vidjeti veliki broj i kata i borbi koje možemo se svi zajedno diviti. Križevački turnir pohvaljuju i iz Hrvatskog karate saveza. Stjepan Čelan glavni je tajnik u Europskom karate savezu i novo izabrani član nadzornog odbora Svjetskog karate saveza, te je odgodio nekoliko svjetskih turnira kako bi sudjelovao na turniru Križevci Open. Potaknut prošlogodišnjom odličnom organizacijom u Križevcima, ističe kako bi bilo zaista šteta propustiti ovakav turnir gdje nastupaju ponajbolji hrvatski karataši sa svjetskim i europskim medaljama. Međutim, prošle godine je taj turnir iznenadio brojem natjecatelja i kvalitetom sudaca i kvalitetom natjecatelja. Tako da moram priznati, ja sam odgodio put u Veneciju, tamo ima jedan jako poznati turnir, da bi došao ovdje, da ne bi i ove godine to propustio. Po popisu natjecatelja može se reći da su došlo je jako puno medaljaša sa državnog prvenstva. Znači, samo natjecanje će biti zasigurno jedno od kvalitetnijih. Mislim da su Križevci na dobrom putu da budu među najznačajnijim turnirima u Hrvatskoj. Između jedno 4-5 turnira ja vjerujem da hoće, jer gospodin Katavić stvarno ulaže jako veliki trud. Ja sam se iznenadio koliko on vremena posvećuje svemu tome. Radi izvrstan izbor suradnika i ljudi onda odrađuju dobro posao. Moram priznati da sam jako sretan i zadovoljan da je hrvatski karate dobio još jedan ovako kvalitetan turnir. Favoriti karate turnira Križevci Open su domaći natjecatelji Klara i Bruno Katavić, inače nositelji nekoliko odličja sa europskih i svjetskih prvenstava, a budućnost u karateu im je zagarantirana upravo zbog velike podrške unutar obitelji, ističe Čelan. Bruno i Klara su kvalitetni natjecatelji i mogu reći da su u samom vrhu Hrvatske. U kategorijama imaju par nositelja odličja sa europskih i svjetskih prvenstava i očekujem zanimljive borbe, a to je ono najbitnije. Ko će podnijeti zlatnu medalju, manje je bitno, bitno je da se svi dobro provedu, da djeca uživaju u tom sportu i da gledatelji nada sve uživaju. Djeca su fantastična, imaju slabiji rezultat nego što stvarno jesu. S obzirom da sam ja trener koji ima jako puno uspjeha na međunarodnoj razini, njegova djeca su izvrsna. Rade vrhunski i niti to nije onako pohvala. Mislim da ne ostvaruju dovoljno visok rezultat kao što koliko vrijede. Vrijede puno više i mislim da je budućnost pred njima, jer imaju podršku kod kuće, što je najvažnije. Hrvatski karate savez jedan je od najrazvijenijih saveza u svijetu, no ipak veliki europski gradovi održavaju puno jače karate turnire. No nikada do sada nitko iz Hrvatske nije bio na tako visokoj poziciji kao Čelan. Osim što je tajnik Europskog karate saveza, desna je ruka predsjedniku Svjetskog karate saveza, čime će uvelike doprinijeti jačini karate turnira u Hrvatskoj. Mi kad organiziramo 10 godina za redom vrlo kvalitetno natjecanje, nama dođe 10 država. U Parizu kad se po prvi put organiziralo, došlo im je 80 država. Znači Pariz, Milano i ovi gradovi, oni unaprijed imaju osiguran prostor. Hrvatska jedino što može je da stvori sliku o sebi, jednu kvalitetnu sliku, i na taj način, kroz moju funkciju, kroz moj rad, ljudi doznaju za Hrvatsku i to nam olakšava ravnopravnost u svemu. Slika u Hrvatskoj se već mijenja na pozitivnije i ove će se godine u Umagu organizirati svjetski kup za mlade karatiste, a Hrvatski karate savez je predstavljen kao jedan od najrespektabilnijih u svijetu. Mi smo prošle godine organizirali svjetski kup za mlade u 7. mjesecu, početkom 7. u Umagu, svjetski kup pod pokroviteljstvom svjetske organizacije. Mi smo bili tehnički organizatori, a to je inače svjetski kup svjetske federacije. Dakle, i on je i ove godine opet u Umagu će biti, tamo je dosta dobri su uvjeti, sve na jednom mjestu, dakle to se da ostvariti. Dobili smo sve pohvale, dakle stvara se imidž, dakle slika Hrvatske kao jedne sposobne. Evo sad kad sam bio predstavljen članovima Svjetske federacije upravnog odbora,
Između ostalog, predsjednik je, što je istaknuo neke političke detalje o mom radu, rekao je sljedeću stvar. Ovaj gospodin je unio mnoge dobre elemente koje ima iskustva u svom nacionalnom savezu, jer je Hrvatski karate savez jedan od najrespektabilnijih saveza u svijetu. Od organizatora križevačkog turnira doznajemo kako se već za iduću godinu priprema još veći i jači turnir, a krajnji je cilj uvrstiti ovaj turnir na kalendar europskih karate turnira. Pa ciljevi su i planovi ovako, mi smo pojačali već ove godine našu ekipu sa tehničkim direktorom turnira, to je gospođa Ana Marija Čelan Bujas, koja je ujedno i kapetan Hrvatske ženske seniorske reprezentacije, ima veliki broj poznanstava širom svijeta i mi, naši planovi su za iduću godinu već povećati broj natjecatelja i raditi na međunarodnom planu da taj turnir u Križevcima bude i poznat na karti Europe. Prema očekivanjima, Bruno i Klara Katavić osvojili su nekoliko medalja. Tako je Bruno u juniorskoj Open kategoriji osvojio prvo mjesto, do 21. godine u Open kategoriji drugo, te u seniorskoj kategoriji drugo mjesto. Klara je u juniorskoj kategoriji do 59 kg osvojila prvo mjesto, u kategoriji do 21 godine ispod 68 kg prvo mjesto, a u kategoriji do 21 godine Open i seniorskoj Open kategoriji treće mjesto. Dragi gledatelji, bilo je to sve u ovotjednoj emisiji. Gledajte nas za tjedan dana u istom terminu. Lijepi pozdrav i doviđenja!